Mostarce i ove godine na praznik rada u 6 sati je probudila prvomajska budnica. Nažalost, meteorolozi nisu pogriješili i prognoze o lošem vremenu za praznik rada su se obistinile. Uprkos lošem vremenu, sivi oblaci i kiša nisu omeli hrabre i odvažne Hercegovce da 1. maj proslave u prirodi, na poznatom mostarskom izletištu kraj rijeke Bunice, koji već godinama na ovaj praznik preplave hiljade posjetilaca, a bilo je i onih koji su došli dan ranije. Došli smo juče prije kiše, mislili smo da će biti sunce, uzeli smo previše drva, pa smo se tu malo zeznuli. Ali evo ima nas sad dosta, pa ćemo, nemam pojma, u društvu ćemo to proslaviti još malo. Te da tornado bude, nema, ne može nam niko ništa. Svake godine, već dugo. A sa kim ćete danas biti ovdje? A kumovi, prijatelji, doće žene, djeca, mi smo ovdje da vatru potpalimo, da pripremimo polako. I kakav provod očekujete? Ne znam, što vrijeme donese, vidit ćemo. Biće dobro u svakom slučaju. Biće gitare malo kasnije, pa... Biće dobro. Pa dobro, lijepo je. Malo kiša zezal. A koliko vas ima? Šestero. I nije vas kiša spriječila da dođete? Pa nije, ne može nas ništa spriječiti. Svjedoci smo da proteklih godina, uprkos lošem vremenu, ali i nepovoljnom materijalnom stanju, Mostarci se nisu dali omesti i uredno obilježavaju praznik rada. I ove godine nastavili su tradiciju. Većina Mostaraca, ali i ostalih Bosanaca i Hercegovaca danas i sutra odmara, jer su neradni dani u našoj zemlji. Ali preko 540.000 naših građana odmarat će i srijedu, i četvrtak, i svaki neradni dan, jer za njih posla u ovoj zemlji još uvijek nema, ali kao da ima. Jer u svijetu protesti i nezadovoljstvo zbog nezaposlenja, a kod nas pjesma, zabava, roštilji i janje na ražnju. Sretan praznik rada.